Nalazimo se u sportskoj dvorani Juz 2, koja je od jutros prihvatni centar za ljude izbjegle sa ratom zahvaćenog područja iz Ukrajine. Upravo smo završili izvanrednu sjednicu Stožera civilne zaštite na kojoj smo evo, i razradili detalje o samom možebitnom prijemu izbjeglica. Moram reći da je ova dvorana prijemni centar za izbjeglice za ovaj dio Hrvatske, dakle, 5 slavonskih županija. Vezano za ostvarivanje prava izbjeglica do Ministarstva unutarnjih poslova, dakle, ishođenja statusa izbjeglice. Sve ovo što smo ovdje organizirali, dakle, evo, noćas možete vidjeti, sami su postavljeni ležaji, u toku dana će biti organizirana i prehranu, koliko je to potrebno, pristigle osobe i dođu na koji način ih testirati, eventualno stavljanje u karantenu pozitivnih osoba